Dragi slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, dobrodošli u emisiju Susret. Ova emisija Susret prva je nakon blagdana Gospe Lurdske, koju smo proslavili 11. veljače u četvrtak, Svjetskoga dana bolesnika. Stoga smo radosni što u ovoj emisiji možemo pozdraviti jednoga čovjeka, jednoga svećenika kojemu je zapravo životno poslanje, barem što se tiče već dosta dugoga razdoblja, upravo biti s bolesnicima, često sa onima koji su u najtežim bolestima. Naime, mi ćemo večeras razgovarati s jednim bolničkim kapelanom. To je don Radoslav Zovko, bolnički kapelan u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici u Mostaru. Hvala Isusi Marija, dobro nam došli. Vas da bi ja hvala, hvala lijepo. Don Radoslave, hoćete li se vi za početak malo ovako predstaviti? Kada i gdje ste rođeni, kako je bilo s vašim svećeničkim pozivom, kada i gdje ste imali ređenje, odnosno mladu misu, i kako je to išlo do ove službe bolničkog kapelana? Ja sam rođen u Pologu, to je općina Mostar, davno, 50. znači 66. je u toku. U Pologu sam završio osnovnu školu, onda sam otišao u Sjemenište sam završio gdje niko živ nije, u Subotici, na vrh Bačke. Teologiju u Sarajevu, na završetku teologije bila je sveta godina 1975. I tada je bila mogućnost da se svi ovi iz misijskih krajeva, u to vrijeme BiH je potpadala pod misijske krajeve, mogu otići na ređenje u Rim, tako da smo zaređeni svi u Rimu, i Franjevački bogoslovi i mi dijecezanski. To je bilo 1975. Onda sam bio kapelan na nekoliko župa u Hercegovini, na Domanovićima, u Stocu, u Udračevu, 3 godine župnik u Drežnici, u uredništvu crkve na Kamenu 9 godina. Nakon svega toga biskup me imenovao kapelanom u bolnici. Evo sad sam već ušao u 16. godinu kapelanstva u Mostarskoj kliničkoj bolnici. Što znači biti bolnički kapelan? Koliko provodite vremena u bolnici, u kakvim uvjetima, imate li neki svoj ured, kapelicu, što uopće radite, odnosno kako izgleda jedan radni dan bolničkog kapelana? Pa radni dan bolničkog kapelana je, ima raspored koji sam napravio, još ima 10 godina, otkako je otvorena ova sveučilišna klinička bolnica gore na Brijegu, pa se držim toga rasporeda da iz bolesnici znaju kad svećenik dolazi. Obično ja dolazim u bolnicu poslije ručka, jer tada je najmanje pregleda i najmanje odsutno bolesnika i nema liječnika da i mi jednim drugima ne ometamo posao. Dakle, popodne, obično je to ponedjeljak interno, dolje pedijatrija, utorak je nova klinička bolnica i onkologija, srijeda je ovo što je ostalo u gradu. U gradu nam je ostalo na 3 mjesta bolnice, to je ona stara kirurgija, fizijatrija i dispanzer, to je danas nosi naziv psihijatrija. Četvrtak ponovo idem na interno popodne, petak sveučilišna klinička bolnica, subotu uzimam kao slobodno da nešto ja u mojoj sobi napravim i sredim, a inače telefon je uvijek otvoren, osim kad sam na misi. Uvijek je uzame, može se uvijek pozvati ako neka je potreba. Nedjeljom obiđen samo intenzivne njege i onda ima misu u 11. Inače misa bude gore u kapeli utorkom u 2, petkom u 3:30, sada u korizmi je i križni put, pa onda misa, i nedjeljom u 11 sati. Inače nemam nekog ureda, nego imamo samo gore kapelu. Kako djelujete po tim bolničkim sobama, je li vi pronalazite ljude? Kako uopće pristupite čovjeku kada on možda i ne zna da u bolnici postoji bolnički kapelan, a treba svećenika? Pa ja kad god uđem u sobu, nađem uvijek jedno 50, možda i čak i više posto povratnih bolesnika, dakle koji su već bili sa mnom ili prošli mjesec ili možda prošle godine, tako da većini njih nisam nepoznat. Pozdravim uvijek sa hvaljen Isus ili dobar dan, sve zavisi koja je doba dana, jer uvijek u bolnici mora biti neko ko nije katolik, muslimana ima dosta, pravoslavni, ima oni ateista, ili možda ovi neki još ovi sekti, ja ne znam. Uglavnom svi su se navikli valjda na to i fino te prime. Onda pogledam na karton, na kartonima piše ko je ko tamo i prema kartonima se ravnam, ako nisam specijalno pozvan za nekoga po imenu. I malo popričamo o svemu i ja se malo pomolim, ako je vrijeme, vidim da je neko slabo, nam ponudim sakramente ili pitam ovi drugi kakva je situacija, ako ne može osoba govoriti, i ako je naše ime i prezime, obično dijelim bolesničko jer se ne može ispovjediti.
Evo recimo jučer sam podijelio 10 bolesničkih pomazanja, nikome ni za koga nije zvao, a od tih 10 je barem njih pola nije moglo progovoriti ni jednu riječ. Nismo ni svjesni koliko je važna vaša uloga, no kako je došlo do te suradnje između bolnice i crkve da biste vi uopće došli na to mjesto i odnosno vaše kolege? Prije mene, znači od kako su došle demokratske promjene 90. onda je bio naš pokojni fra Lasta, tada bio Franjevci su držali, onda poslije njega kad je on je negdje 98. čini mi se, njega je zamijenio don Marko Kutleša. I od tada su počela suradnja biskupskog ordinarijata sa upravom bolnice i oni sve to tamo dogovaraju šta mora svećenik tamo raditi, pogotovo kad je 2009. otvorena u Nova Gora klinička bolnica, otvorena je i kapela dolje, određeno je točno šta se u kapeli može događati, tako da je ta suradnja teče već 15-20 godina, otkako su te demokratske promjene. Kako izgleda kapela? Koliko je velika, koliko prostora ima za sjesti, koliko mjesta i što se sve u njoj može događati? Pa kapela sad, koliko kvadrata ima, čini mi se negdje oko 80 kvadrata, ima oko 30 sjedećih mjesta da se može sjesti. U njoj imamo mi za sada mise, u korizmi imamo križni put, inače kapela je vazda otvorena, može u nju ući ko god hoće i moliti se, samo mora poštivati, ja sam tamo stavio kakvi su propisi u kapeli da ne može tamo se igrati ili neke besposlice događati, nego može se moliti i ko hoće tamo biti. Gdje se ona točno nalazi za one koji možda ovo sada slušaju, nikada ne znamo tko će se sutra već naći u toj sveučilišnoj kliničkoj bolnici, naravno ako je pokretan, i ako želi u neko doba otići iza svoje sobe u miru, moliti u kapelici, gdje će je pronaći? Dakle, ona se nalazi u sveučilišnoj kliničkoj bolnici, ona visoka zgrada sa 8 katova, ona je dole u prizemlju, i to u -1. Kad uđete u lift, pritisnete -1, kad iziđete iz lifta, na lijevoj strani vidite na vratima kapele, ima i križ i one naljepnice što se lijepe prilikom blagoslova kuća, samo jače malo potegnite vrata i možete onda ući. Kapela je uvijek otključana. Gost emisije Susret je don Radoslav Zovko, bolnički kapelan u sveučilišnoj kliničkoj bolnici u Mostaru. Don Rade, koliko ste posjetili do sada bolesnika, je li to možete uopće znati? Koliko ste pohoda napravili ili možda izračunati nekako približno po tomu koliko ih napravite u jednome danu ili tjednu ili mjesecu, pa da evo nekako vidimo u svih tih vaših 16 godina? To je teško sad računati. Otprilike ja računam da godišnje kroz mostarske bolnice prođe, ne računajući južni logor, prođe negdje oko 40.000, znači 50, nek se svake tjedna mijenjaju, 5 puta 4, to je 200.000 naroda da prođe. Evo samo da pokažem prošlu godinu koliko je statistika. Recimo ispovjedi i pričesti bilo je 583, a samo pričesti 1045. Bolesničkih pomazanja primilo je, ako su se mogli ispovjediti i pričestiti, 1608 osoba. Dakle, to je prosjeku dnevno bilo 4,4. Krštenja sam podijelio 11, jer često puta se dogodi da dijete koje se rodi da je veoma slabo i teško da preživi ili dočeka krštenje, onda roditelji zovnu odmah, tako da je bilo 11 krštenja prošle godine. Tako otprilike, znači oko 1500 pomazani svake godine puta 15, preko 20.000. Tko su kumovi kada tako krstite iznenada male bebice? Pretpostavljam uglavnom sestre ili tako bolničko osoblje. Dakle, to je krštenje po hitnom postupku, kum ne treba nikako biti, ja u otpusnici o potvrdi o krštenju napišem da župnik kod kuće kad dijete prizdravi može dopuniti ono što smo mi ispustili, jer ga tamo ne možemo mazati ni krizmom ni paliti mu svijeće, nego da to župnik kad dijete ozdravi kod kuće nadopuni ono što smo mi propustili i tada će biti i kum. Samo ja tražim da bude neko od roditelja, jer ne mogu ja krštavati nečiju djecu, niti znam kako će mu biti ime, ni pristaju li roditelji. Uglavnom roditelji zovu
za krštenje. Da, dakle, uvijek i sve u suglasnosti s roditeljima, odnosno obitelji. Je, ne mogu ništa na svoje ruke. Jedino što je pomazivan, ne pitajući nikoga, kad vidim da je naše ime i prezime, Bog zna, jer dogodi se da neko bude u komi, u tamo u jedinici intenzivne njege, po 10 dana u komi je, da niko zaj ne zove. Ja ga, budući da je naše ime i prezime, dadnem u bolesničko, računajući ko zna s koji razlog, možda nema nikoga, ne znam iz koji razloga niko ne zove, niti se interesira, barem preko bolničkog kapelana, za tu osobu. Možemo li malo objasniti našim slušateljima sakrament bolesničkog pomazanja? Mnogi to krivo povezuju isključivo sa smrću, a zapravo bolesničko pomazanje može i dakako donijeti snagu za život. Pa tako je se, uglavnom ovi mlađari asvaljuju na stari svijet, tako su stari računali, pomaži ga i moraš mu ići odmah zvont da je gotovo. Međutim, svrha bolesničkog pomazanja nije ta da čovjeka otprema s ovoga svijeta na oni svijet. To je sakramenat koji je Isus ustanovio, crkva ga obdržava i gdje Krist dolazi bolesniku pomoći u njegovoj bolesti. Hoće li se dogoditi izlječenje ili neće, to zavisi od Boga. Naše je da molimo za zdravlje, a što će Bog dati onoj učenašu, budi volja tvoja. Uvijek prepuštamo volji Božijoj, naše je da se pomolimo. Osoba koja se može ispovjediti, preporuka je da se ispovjedi, ako se ne može ispovjediti jer je u komi, onda se dadne bolesničko pomazanje i to bolesničko pomazanje oprašta i grijehe. Uspijevate li kad se i malo dulje zadržati s bolesnicima koji mogu komunicirati i popričati s njima? Pa u ovim normalnim bolnicama baš i nisam tako dugo, jer meni treba obično, prosječno ja provodim u bolnici od 3 do 4 sata dnevno. A to je uvijek na nogama si i nisi dovoljno odmah da možeš duže vremena perijati. A jedino kad dođe na psihijatriju dolje, kad se neko priveže, onda tu trebaš najmanje sat vremena, osim dok saslušaš ga, ako ništa važnoga izgleda, saslušaš da se on nekome more ispričati. Koliko ćeš mu pomoći, to samo Bog zna. Kod njih puno više se zadržava, jer on traže te razgovore, pa onda ne moraš ti reći samo ispovedi se i ajmo dalje. Onda razgovaraš, pričaš, pustiš ga, neko on ispriča svoje, pa ne se negdje malo očisti i izrekne što ima reći. A onda vi na takvim odjelima dođete i kao liječnik. Vi ste do duše duhovni liječnik, ali i ovi koji tamo rade su zapravo duševni liječnici, radi se o duševnim bolestima. Je li se osjetite kad tako da upravo razgovor s vama bude njima jedna dobra terapija ili možda jedno otvaranje koje možda može pomoći i medicinskoj struci? Sad koliko medicinarima pomaže moj dolazak, to bi trebalo njih upitati, ali ja vidim puno bolesnika nakon kad se ono mene ispriča, izgovori sve u detalje, ja ga ne prekidam, pustim ga, ne priča što god hoće i kako god hoće, i on sam kaže na koncu, kako mi je sad lakše kad sam mogao nekome ovo kazati. E sad, koliko to koristi ili to samo nekako psihičko uvjerenje da mu je bolje, ja ne znam. A sada ćemo našega gosta, don Radoslava Zovku, upitati o njegovom iskustvu, malo ono iz druge dimenzije, bolesti i bolesnika. Evo, razgovaramo u povodu Svjetskoga dana bolesnika, u povodu Gospe Lurdske. Možete li nam kazati kako se osjećaju ljudi, je li vi to nekako prepoznajete, uočite, koji su možda jurili u ovoj našoj svakodnevici, bavili se nekakvim svojim poslovima, ne računajući kako bolest može biti okrutna i u jednom trenutku preusmjeriti njihove životne putove. Je li vidite koje su njihove tjeskobe, jesu li njihove misli i želje i težnje različite od naših koji hodamo svojim poslovima svakodnevno? Pa to je sve od slučaja do slučaja. Ja najviše vidim kod ovih bolesnika koji su obolili od raka pa se sad tamo nalaze na kemoterapijama. Najviše kod njih dolazilo je do obrta, recimo oni su tamo samo se bavili proizvodnjom, nečim kako će pare zaraditi, kako ovo, kako ono, sad vidi da je to sve propalo, da ovo mora se boriti, kako ću ja preživiti današnji i sutrašnji dan. I onda se većina takvih okreće Bogu, okreće molitvi. Jer jedino vide u tome spas, jer medicina može malo to zaliječiti, ali nema ozdravljenja bez Božije pomoći. I Bogu se preporuča, jer svi smo mi samo na prolazu ovom suznom dolinom, toga treba biti svjestan. Svi smo samo na prolazu, a pitanje
samo koliko ćemo putovati ovom zemljom. Prema tome ne treba ništa. Čovjeka se razboli, često puta samo misli, pa Bože, što je ovo mene snašlo? Pa valjda je nekoga snalazeno, samo što je nas do sada zaobilazilo. Recimo ima ljudi od 60-70 godina, pa ja kažem, jesi li ti zahvaljivao Bogu što 60 godina nisi dolazio u bolnicu? Kaže, nikako mi to nije palo na um. Ja vidim gore mlađarije, koliko hoćete, leži, muči se, pati se, odmali nogu. Dakle, svako doživljava na različiti način svoju bolest, ali svakako i bolest je jedan znak Božijeg prsta, šta bi trebalo možda popraviti u mome životu, što do sad nije valjalo, pa možda ako sam išao i na stranu i upotrebljavao različite te nekakve nedozvoljene stvari u prehrani, u drogi, u čuda, jer ja se ostavim puno s ovim i drogerašima na psihijatriji, gdje jednostavno ošteti mozak, ono više nikako nije onaj čovjek od jučer. Da, ima različitih tih slučajeva, ali najdraže mi je kad ja neđe dođem pa vidim obično to žene naše, ove stare, ne samo bakima, sad puno i mlađi, zateče mi ili čita Bibliju ili moli krunicu ili neke druge molitve i fino te pozdravi i odmah pristupa sa svim sakramentima. Kaže da ja oslobodim i sebe i moju rodbinu, da ona ne mora se brinuti, da je barem ovo što možemo riješiti, da riješimo kako treba. To je prava milost. Je, ali treba i čovjek nešto učiniti da ta milost se može dogoditi. Ako čovjek neće ništa, onda šta ćeš, ne možeš ga ničim prisiliti. Često kada se čovjek zateče iznenada na odjelima bolnice iz bilo kojeg razloga, kada to dođe naglo i nenadano, obično se pita zašto, ili da ne kažem Bogu postavlja pitanje zašto baš ja, što ste donekle i sami rekli malo prije. Je li to nekako možemo doživjeti kao prigovor Bogu? Može li to biti čak i grijeh? Bože, zašto ja? Pa neću reći da je prigovor, ali je donekle, jer ja susrećem se nekada sa osobama koje su prvo ljute na Boga što ga je bolest našla. Drugo su ljute na mene što dolazim u ime tog Boga, a ne mogu mu ništa pomoći, nego ja moram samo moliti da Bog mu pomogne. Onda su ljuti na doktore i one medicinske sestre, oni mu donose one lijekove i čuda, ali se ništa stanje ne popravlja. To je takva situacija. Sad, ako je ti na takav način shvatiš, i onda samo sebe još više potapaš u toj bolesti i nema izlaza. Nakon moramo pozitivno misliti iz Božije strane, iz svećeničke, iz liječničke, pa će opet biti lakše podnositi tu bol, pa makar je morali trpjeti i duže vremena. Dakle, ako se i nađemo u toj ulozi da postavljamo Bogu pitanja zašto, da ne kažem da optužujemo Boga, trebamo to što prije prevladati, jel tako? Pa nema nam druge, jer ako budemo samo negativno mislili, obično te negativne misli utječu i na zdravlje, i isto koje je vrijeme kad je ovako oblačno i kišovito, obično onda bude ovi najviše moždani udara i srčani napada, jer utječe to. Isto tako te loše misli, loše predodžbe, loše svjedodžbe, loše ponašanje odražava se i na tijelo i na dušu. A kada prođe ova prva faza, zašto, zašto baš ja, zašto meni, zašto mom djetetu ili mom bližnjem ovako okrutno, možda je onda ona druga faza, kako dalje, kako s tim? Je li vam i ta faza poznata kad se bolesnici ili njihova obitelj pitaju kako se nositi dalje sa novonastalom situacijom? Pa ono gdje ima obitelj, gdje ima rodbine, gdje ima ko stati iza onog bolesnika, puno je lakše, jer on zna za koga živi i na koga se može osloniti. Najgore je što danas imamo dosta samaca i samica. To su oni koji se nisu ženili, zato sad moj prijedlog, nemojte ostati neoženjeni i neudati, nećemo reći nazor, treba se ženiti i udavati, ali mislim, čovjek bez obitelji je samac i nezgodno je se probijati sam kroz život, i recimo kad baka ostane sama ili onaj neoženjeni čovjek, nigdje rodbine nema, nigdje nije prispio, spaga se pasa, veoma mu je teško naći, osim po ovim domovima, ako ima mirovinu, ako nema mirovine, kuće. Tu onda jedino preostaju ova dijela milosrđa, evo mi smo u godini milosrđa i to su onda ona tjelesna djela milosrđa kada moramo pogledati na svoga bližnjega. Je, pa zato oni koji može posebno nek se uključi u ova djela milosrđa, pomoći onome svom susjedu ili svom ukućaninu koji nešto ne može, ili pomoći ove ustanove koje pružaju pomoć ovima nezbrinutima, kao što u Caritasu imamo dolje učapljeni dom cijeli. Vrlo ste lijepo
istaknuli ovu ulogu obitelji kada dođu ove posebne iznimne situacije kao što je situacija bolesti i lijepo ste to kazali o ženidbi i udaji, osobito danas kada imamo toliko samaca, to nas tek čeka, ovi naši mladići kojih ima u svakoj župi desetke i desetke, veliki broj mladića koji već su 50. možda 60. godine starosti ili 40. a nema naznaka da će formirati vlastitu obitelj. Bilo bi lijepo da poslušaju ovaj vaš savjet iz ove vaše perspektive, iz ovoga pogleda, pa da možda razmišljaju, pomole se malo na tu nakanu i malo pogledaju oko sebe. Toliko je lijepih i dobrih djevojaka koje žele, prirodno, žena želi kršćanski brak, ali zašto ne pogledati i djevojke koje su možda u jednoj već zreloj dobi i koje čekaju, pa ako čak i neće se formirati obitelj koja je biološki kasno za djecu, ali barem bi njima dvoma bilo ljepše u tom zajedništvu. Pa bi, svakako, lakše je u dvoje ići kroz život nego li sam, ali opet kaže, ne možemo ništa nadzor, nikoga nagoniti, nego svako nek pogleda sebe i okolinu oko sebe. Ako budeš tražio onu iz svojih snova, te nema, niti će je ikad biti. Nego ženi se s jednom normalnom osobom koja može prihvatiti onaj život koji vi živite. I u zajednici života lakše će biti nadvladavati te teškoće i probleme, jer uopće ne znamo šta nas sutra čeka, kakva će biti situacija. I u državi, i u crkvi, inače u životu. Prepustit ćemo to Božjoj milosti, kao što se budućnost inače prepušta Božjoj milosti, ali evo baš zgodno uz ovaj svjetski dan bolesnika koji smo obilježili 11. veljače, već nam je jučer došao toliko u svjetovnim medijima, naravno više marketinški razvikan dan zaljubljenih, dan Svetoga Valentina, ali zašto ne pogledati oko sebe, zašto ne otvoriti svoje srce i možda pogledati na neku osobu i dopustiti da se jednostavno rodi ljubav pa da evo ostvarimo i taj sakramentalni brak. Pa tako bi trebalo sad, ne možemo nikome reći ovako ćeš ili onako ćeš, nego nek svako pogleda sebe, svoju situaciju, okolinu oko sebe, uvijek se nađe neko ko se hoće udati, ko se hoće oženiti. Prema tome ne bi trebalo blokirati ni sebe ni druge, nego ići u tome smjeru. A onu mudru slovicu udvoje ljepše, evo nama je potvrdio i jedan iskusan svećenik iz jednog posebnog iskustva, iz iskustva bolničkog kapelana, pa vam zato Don Rade zahvaljujemo. Hvala lijepo. Ja vidim recimo, kad dođem u bolnicu, vidim osoba koja nema nikoga. Nema ništa ni na nome ormariću, niti ona osoba, ona se skupila, ja sam tamo negdje pod onim svojim pokrivačem, niski ne komunicira, jer ona jednostavno ne, ona sa svakim je prekinula odnos, odnosno svak s njome, jer nema nikoga. A onda, a to je žalosno. Onda mu ja moram tražiti čašu ili vodu ili nešto, da ima nešto, barem molim one okolne bolesnike, daj da te njoj nešto, da ne može ovako je pušća, da bude sama i napuštena. Da, kada govorimo u ovom ženskom rodu, to prije svega mislimo na osobu, to je možda još teža situacija sa muškarcima koji su osamljeni. Je veoma nezgodna i teško i niko neće pristupiti, odnosno netko će pristupiti. Da, Bog nas je tako stvorio jednostavno različite i da se upravo nadopunjujemo u tom zajedništvu. Ako se nismo odlučili za posvećen život, onda odlučimo se za bračni život, bez obzira na godine, zašto ne, zašto bi i udovci bili sami, pa čak i kada djeca odu, kada odrastu, zašto bi bili sami, pa i udovice. Ako bi dobro bilo da se i oni opet mogu oženiti ako hoće, pogotovo ovi što su po raznim domovima, barem kažu da ima finiji domova kod nas i u Hercegovini, zašto ona ići samostalno ako se može udvoje, ako je ljepše, ali svako neka za sebe odluči. Tako je, a mi ćemo razgovor nastaviti nakon jednog glazbenog broja. U emisiji Susret večeras smo nakon Svjetskog dana bolesnika, nakon blagdana Gospe Lurdske, u ugodnom razgovoru s bolničkim kapelanom u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici u Mostaru, Don Radoslavom Zovkom. Don Radoslave, ovo je početak godine, danas je 15. dan mjeseca veljače, no koliko ste imali bolesničkih pomazanja i intervencija, dolazaka i tako dalje u ovoj godini? Ja vodim knjigu bolesnika, sve što napravim
i u toku dana, uveče kad dođem kući sve zapišem, tako da se ima evidenciju koja je se osoba pomazana, samo ove što se samo ispovjede, njih ne bilježim imenom i prezimenom, nego samo broj. Evo recimo bolesnički pomazanja od nove godine je 192. Dakle, neđe prosjek je možda oko 5-6 svaki dan. Malo prije smo govorili o tomu kako je biti sam i kako su samci u nepovoljnijem položaju kada im se dogodi bolest, kada se nađe u bolnici. No, oni ljudi koji imaju obitelji, kako se obitelji brinu za bolesnike? Pa to sve zavisi kakva je vjera u pojedinoj obitelji. Ja tako barem dobivam dojam. Ima obitelji koji će me zovnuti čim njihov bolesnik pređe prag bolnice, zovnuti me da se tu i tu nalazi ta i ta i podijeli mu sakramente. Ili ako je možda nije prakticirao vjeru, malo će me uputiti. Jer i meni je lakše, ja se susrećem s nepoznatim čovjekom kako je stanje tamo. Da će mi i broj sobe i bolnice u kojoj se nalazi. Dok ima i oni, evo što sam i malo prije govorio, leže po nekoliko dana u komisu, niko se za njih ne pita, niti se interesira. Što je veoma loše, jer po crkvenim tim propisima trebala bi rodbina voziti posebnu brigu o svome bolesniku, ne samo da se tjelesno izliječi, nego da i primi ove sakramente koje može primiti, da mu se s Božije strane pruži pomoć u njegovom i duševnom i tjelesnom liječenju. Pa bi dobro bilo da rodbina kad zove, ja sam često puta to naglašavao onim pismima kad pošaljem župniku pismo, najvažnije mi je da mi rekne ime i prezime osobe, bolnica u kojoj se nalazi, kat i broj sobe. Onda ja imam direktno, idem tamo gdje se ta osoba nalazi. Ako mi samo kaže kod toga i toga je doktora, pa imao mi je negdje oko 300 ili možda i više doktora u Mostaru, a ima i nekoliko njih koji imaju isto i prezime i ime. I kako ću ja to onda naći i pronaći? Jesmo li dovoljno svjesni koliko je važan vječni život? U ovome životu puno se brinemo za sebe, da sve imamo dobro, udobno, da organiziramo sebe na najbolji mogući način svaki dan, da zbrinemo djecu, pa evo grade se i starački domovi za starce i tako dalje. Za ovaj svijet se značajno brinemo, no brinemo li dovoljno za onaj vječni život? Ovaj, ma trajao on i 80, 90 ili 100 godina je ništa, jako kratak, kako trenutak u odnosu na vječnost, a kako će vječnost biti zapravo, to je pitanje sreće, zadovoljstva i blagoslova, imamo li ili nemamo. Pa sad, kako ko se brine, odnosno, zavisi kakva mu je vjera. Mnogi kažu, ja vjerujem i nadam se i hoću se ispovjediti, hoću pristupiti sakramentima, hoću da mi Bog pomogne i dobro čini. Dok ima i oni koji kažu, kad ozdravim, na što će ti lijek kad ozdraviš? Lijek treba primati i ovaj sakramentalni, dok si bolestan, da ti Bog pomogne. Nažalost, ima i oni koji odbijaju, neće ništa od toga, zašto neće, vjerojatno nije prakticirao vjeru ili se možda boji svećenika, koji je razlog, ja ne znam. Ali meni je puno lakše kad me neko od rodbine upozori kakva je osoba, kako ću postupiti, šta ću postupiti. Nego ja kad dolazim, ja sam nepoznat njemu i on je meni nepoznati. Moraš vas da početi od nekog početka bespotrebnoga, mogli bi odmah preći na stvar. Sve zavisi kakva je vjera u obitelji. Od toga najviše zavisi kakav je taj bolesnik u bolnici i kako se ponaša i šta sve očekuje u bolnici, hoće li on očekuje li ozdravljenje samo i ništa drugo, da se vrati onim poslovima koje je prije radio, ili se učinit će ono što se može pa što Bog dadne, ako ne dadne zdravlje živit ćemo bolesno pa do sušetka, svakako nam je s ovog svijeta jedan put poći u vječnost. Je li ipak lakše poteškoće životne bilo koje vrste, ali evo bolest je jedna od onih koja je objektivno teška životna poteškoća, je li lakše sve to prolaziti ljudima koji su istinski u vjeri, koji su u molitvi, koji prakticiraju zaista vjeru? Pa ja dobivam dojam da je puno lakše s vjerom ići kroz život i u ovim trenucima kad čovjek se razboli, pogotovo kad se razboli od neizlječive bolesti, da znamo da nas Bog čeka i da nas čeka u Kraljevstvu Nebeskom s nagradom, ono što Sveti Pavao piše, oko nije vidjelo, uho nije čulo, ono što je Bog pripravio onima koji ga ljube. Pa ako je tako to, što bi toliko to na sve moguće načine odgađao taj susret s takvim životom, ako nema drugog izlaza, idemo, pa što Bog dadne, trpit ćemo i liječit ćemo se, pa ako dadne izlječenje u redu, ako ne dadne, svakako putujemo prema vječnosti.
Događa li vam se da kad ipak stupite u razgovor s nekim tko odbija svećenika, komu niste dobro došli, pa da se dogodi promjena kod njega i da prigrli sakrament, vjeru? Ja nisam imao tako baš nekog obraćanja specijalnog da mi to iskaže, možda se kod nekoga i dogodilo, ali ima slučajeva da neko, to je vjerojatno takva vrsta bolesti, nešto se u glavi pomrsi i on sad odbija svakog živog ko dođe u sobu, i liječnika i sestru i svećenika, i odjedan put se nešto dogodi sutra, se nešto promijenilo u njegovoj glavi, svakoga prihvaća ako da nikako nije onaj jučerašnji čovjek. Sad, šta je tu razlog, je li to nešto Božije ili je to samo neka fizička promjena u glavi, u lijeku, to samo Bog zna. Sam Bog zna, ali prije svega je to uvijek milost. Pretpostavljam da je milost. Milost je bilo da je došla preko lijeka, bilo preko ambijenta, bilo iz bilo kojega poticaja, milost je uvijek milost. Pa je. Bog vazda djeluje i daje ako čovjek hoće prihvaćati. Ako čovjek odbija, onda šta će, Bog nije nasilnik. Da nasilu goni, da mogu nam sve spasiti, da uopće ne šalje sina na križ, nego da sve prenese iz zemlje opet u kraljevstvo nebesko. Ali nije, nego je ovako odabrano i ovako živimo, pa Božje ruke. Vi ste bolnički kapelan otkako živimo u slobodnom vremenu, u demokraciji, a na početku ste se predstavili da ste ipak rođeni u onome sustavu. Primijetite li danas u bolnici da pobožni ljudi, pobožne osobe slobodno nose sa sobom Bibliju, krunicu, da slobodno slušaju možda na radiju, krunicu mole uz radiju? Jesmo li svi shvatili da je ovo vrijeme u kojemu možemo slobodno živjeti svoju vjeru, čitati pobožnu literaturu, imati molitvenike i krunice u bolnici, ili vidite možda zadršku kod nekih ljudi, jer nekako nakon 50 godina onoga jednoumlja teško se čovjek nekako prebaci na ovu stvarnost da smo slobodni? Pa vidi se promjena i same osobe, kažu hvala Bogu kad i svećenik može doći i nazvat vam falje, nisu kad uđe u sobu. Jer ono prije, ja znam, u bolnicu se nije moglo i svaki dan, išlo se samo jedan put, čini mi se samo nedjeljom, se jedan put moglo posjetiti. Jer ne ovi što su imali neku vezu pa su dolazili. Tako da se vidi velika promjena, dakle možeš imati i bilo kakvu knjigu da čitaš ili da moliš krunicu ili da slušaš radio ili sa, pogotovo većina njih ima po sobama televiziju pa može pratiti. Samo bi preporučio svima da kad nose ili televiziju ili radio, ali zato dvoje treba pitati liječnika dozvolu da se to smije držati, da imaju ona slušalca, da ne namećeš sad ti ono svoj radio cijeloj sobi, nego samo ti slušaj pa pitaj ako hoće oni drugi da slušaju to što ti sluša, da ne bi bilo da nekoga terorišeš sa svojim radijom ili svojom televizijom, ko što mnogi odviju to kao da su oni sami na tome katu pa se čuje ječi cijeli kat, a nije svakom to ugodno ni drago. Isto tako i oni koji su pušači, ono nije dozvoljeno pušenje, ali ja vidim da neki švercaju, odu tamo neđe pa puše, što ne bi bilo ni na taj način dozvoljeno, jer pušenje znači ruši zdravlje, on je došao da ga se tu popravi. I još ćemo kratko ostati u razgovoru s našim sugovornikom don Radoslavom Zovkom, bolničkim kapelanom. On se naravno u svom svećeničkom djelovanju služi dobrom literaturom, ali i sam naš je sugovornik, autor više knjiga. Don Rade, hoćemo li malo o tom dijelu vašega djelovanja? Pa možemo, ja sam bio urednik u crkvi na Kamenu, uredništvu radio 9 godina, pa smo tamo vidjeli šta znači pisana riječ. I onda sam, kako sam došao u bolnicu, počeo sam i ja bilježiti ove pojedine razgovore, susrete, čuda, događanja i po bolnici, a posebno u ratu sam bilježio ratni dnevnik, možda neki su mi rekli da ti je odličan, neki su opet rekli da bi ga trebalo zapaliti, da se ne zna šta je rađeno. Ja sam bilježio od 90, kaj u jesen kad su došli rezervisti, dok je Franjo Tuđman izišao u Vukovar, znači do 95. svaki dan bilježio šta je se događalo oko mene. Ja ne tvrdim da je sve ono istina što sam ja zapisao, ali taj dnevnik sadrži negdje oko 600 stranica. Naveden je točno datum, šta je rađeno, šta sam čuo od drugih, šta sam ja doživio.
tako da se može pratiti ratno zbivanje. Kasnije kad sam postao bolnički kapela, onda sam počeo pisati događaje iz bolnice, više da i dadnem bolesnicima, jer bolesnika dođe u bolnicu, misli, vidi mene, ja se razbolio. Pa nisamo ti, svi smo mi bolesni, samo smo, nismo još došli svi u bolnicu. Nego da pročita pa da vidi i drugi ljudi su bolesni, iste muke imaju, samo ne kukaju toliko nad sobom, nego trpi, šuti. Pa ima nekoliko sam knjižica ovih izdao pripovjedaka ti s bolesnicima. Tako da im ponekad dijelim po bolnici, da nečim se zabave, da ne gledaju, najgore gledati u plafon i kukati na sobu, nego nečim se zabavi, da ti dan prođe, dok se ozdraviš, kad ozdraviš, otićeš kući i bit će dobro. Možete li pobrojati te naslove koji evo pomažu ljudima da prihvate, kako se to u našem narodu kaže, svoj križ? Pa evo, ovo je Mostarski dnevnik, to je taj ratni dnevnik, Otrgnuto zaborav, tu su razne pripovjetke što smo neki stariji pričali da se ipak ne zaboravi. Onda Zdravlje bolesni, to je molitvenik, Bol je bol u lijek, to su bolnički doživljaj, Priče bola i radosti, to su bolničke pripovjetke. Onda nekoliko ovih putovanja, pa sam i to malo opisivo, ima tragovima starine, vjere i zavičaja dok je se bilo mlađe i dok je se bilo slobodnije, malo se išlo razna putovanja u svetu zemlju, onda ova svetišta Lourdes, Fatima, malo dolje po Grčkoj, Egipat, tako da sam sve to opisao i popratio slikama. To je više da potaknem djecu, da i oni malo, kad mu dadneš malo para, ono odmah nešto kupit, neki bonbon, neki keks, umjesto da uči se bolno čuvat to, pa kad malo skupiš da nekud odeš, da nešto kupiš, da pomogneš materi, a ne samo potrošiti to čim primiš. Pa sam zato toga to najviše pisao, jer sam vidio da ova današnja naraštaj ništa ne štedi, sve misli računa, vada će ćaća dati ili majka će dati. Da ti nešto uštedi, pa da skupiš, pa da možeš i ti nešto kupiti, a ne samo da ti neko drugi kupuje. Te knjižice, to su male knjižice, nisu to baš neke posebne knjižice, ali eto u njima ima ti dosta ti dogodoština i da se može pratiti, uglavnom im dijelim besplatno, jer danas malo ko kupuje knjige. Htjela sam skrenuti pozornosti na još jednu knjigu koju ovdje imate kao literaturu, naslovljena je Isus liječi bolesne. Je li to isto vaša neka preporuka i koje su vaše preporuke dobroga štiva? Pa svakako dobra katolička knjiga, bez obzira, ne samo katolička, ima dobrih knjiga koje nisu katolici pisali, ove što se tiče vjere, svaka je dobra za koje stoji katolička crkva. A ovo Isus liječi bolesne, ovo je rad jedne časne sestre, diplomski rad, koja je ona opisala mojih 10 godina, ne moji, nego svećenika koji je bio od 2000. do 2010. u Mostarskoj bolnici, šta je radio, i ovdje malo navela povijesti liječenja u Bosni i Hercegovini i navela je ove tri sakramenta koja se obično dijele, koja im je cilj i svrha, i ovdje smo dodali na koncu knjige sve telefone bolnica i župski ureda u Mostaru, tako da kad dođe neko u bolnicu da ima to, ako hoće, ja sam to dijelio župnicima kad je ova knjiga izašla, svakoj župi sam dao po jednu, pa ako hoće naručiti više, može naručiti. A sada ćemo se vratiti opet malo vašim naslovima, vašim knjigama, evo i sami ste me već preduhitrili, prije nego sam vas nešto o tomu pitala, kazali ste kako ih dijelite besplatno. A ja sam zapravo htjela zamoliti, možete li nekoliko primjeraka tih različitih izdanja eventualno darovati našim slušateljima koji bi se javili u ovu emisiju da žele neku vašu knjigu, bilo ovaj Molitvenik Zdravlja bolesnih, bilo neke druge naslove, vaše susrete i sjećanja, susrete s bolesnicima, vaša iskustva, sve to što na temelju vaših iskustava iz prve ruke rada bolničkog kapelana može pomoći čovjeku, možemo li darovati kroz naš program? Može, nema problema što se tiče knjiga, samo je Molitvenika ja nema, Molitvenike izdaje Crkva na kamenu, pa ona je vlasnik Molitvenika. A onda, što se knjižica tiče, dragi naši slušatelji, ako želite dobiti neku od knjiga, knjižica našega sugovornika bolničkog kapelana dona Radoslava Zovke, onda pošaljite svoju adresu, svoje podatke na naš broj mobitela 063-455-655 kao SMS poruku, ili možete se e-mailom javiti na našu adresu ove emisije
radio.mir.susret@gmail.com. A vama, Don Rade, zahvaljujem što ste evo izdvojili, što ćete i naše slušatelje darivati. I naravno, vratimo se još malo razgovoru, kojoj poruci, završnoj riječi, jer valja sve ovo zaokružiti. Vi ste rekli da ste hodočastili, bili ste i u svetištu Gospe Lurdske. Upravo je Gospa Lurdska ta koja se proslavlja u onom danu bolesnika 11. veljače. Gospa je naravno zdravlje bolesnih, tako je zazivamo u litanijama gospinim, lauretanskim litanijama. A što nam vi iz iskustva bolničkog kapelana i vašega uopće svećeničkog djelovanja još želite reći na kraju ovoj temi zdravlja bolesnih? Nema šta posebno poručiti, osim ono što svaki svećenik poručuje svima nama. Svi mi putujemo ovom suznom dolinom, nekome je suzna, nekoma manje suzna, kako kome. Svi putujemo i svi smo, kažu, bolesni, samo nismo svi pregledani. Pa je li to sad istina ili nije? Kad ja vidim gore koliko one djece leži i to dovi bolesti šećera, čuda, neki rakova, pa se čovjek začudi. Je li to tako i do sada bilo? Pa vjerojatno da je bilo, samo što nismo hodali kroz bolnice pa nismo to vidjeli. Dakle, uvijek se osloniti na Boga, na Božju pomoć, nikada reći Bog će mene izliječiti pa neću ići doktoru. Treba učiniti ono što doktor može učiniti, otići na nek pregleda liječnik pa što može izliječiti nek liječi, ali uvijek se preporučati Bogu, jer su i liječnici ovisni o Bogu, ne samo bolesnici. Dakle, svima želim da im Bog bude u pomoći i svaki se dan molimo za sve bolesnike, bez obzira jesu li u bolnici ili nisu, da im Bog bude u pomoći. A u Oče našu molimo: Bože, budi volja Tvoja. I možda na kraju razgovora, budući da je godina milosrđa, zapravo mi vjernici bismo s Božjim milosrđem uvijek trebali računati, ali evo, kada se proglasi posebna godina, kao što je to učinio za ovu godinu Papa Franjo, onda možemo dodati i da je jedno od dijela, tjelesnih dijela milosrđa, bolesna pohoditi. Pa korizma je izvanredno vrijeme da možda pohodimo bolesne, osobito ako u obitelji imate bolesnika, malo više pogledajte na njega, pa i na to jeste li mu osigurali i onu duševnu hranu, odnosno lijek za njegovu dušu da bude izmiren s Bogom. Pa je, među dijela milosrđa je bolesna pohoditi. Tamo nije napisano treba li mu poniti kesu, treba li mu poniti sok ili voće ili nešto treće. Važno ga je pohoditi. I tvoj dolazak i susret s njime vjerojatno će ga podržati, vidit će da nije sam i da se o njemu vozi briga. Ja sam ovu misu u 3,5 sata u bolnici stavio, jer posjeta je u 3. Znači, pola sata se može biti s bolesnikom u sebi. Ako je bolesnik pokretan, mogao bi sać s posjetom u kapelu na misu da se i tu okrijepi. Vidim da je to slabo zaživjelo, pa je ovom prilikom to ponavljam, da je misa petkom u 3,5, pa jedan od tih darova za bolesnika nije samo ono što ćeš mu donijeti i što ćeš mu progovoriti, nego je i taj da ga se može svesti na misu ako je bolesnik u mogućnosti i ako želi, nećemo nikoga goniti. Ja sam i zatvorski kapelan, pa među dijela milosrđa spada i zatvorenika pohoditi. Sad ne znam koliko se naš narod, obično mi mislimo da su oni u zatvoru odmetnici i otpadnici, lopovi, ima tamo nevini ljudi, ima tamo ljudi kojima nije guma bila u redu pa je nekoga udario i on je tamo zaradio nekoliko mjeseci i leži. Ne znam koliko se vozi brige i o tome. Ja svake nedjelje imam tamo misu kod njih i susretim se samo na misi, jer nije još nikakva ugovora između crkve i ove nazovi države da se to regulira šta još svećenik može, osim da im misu rekne i da ispovjedi ako se neko će ispovjediti. Hvala vam i za tu napomenu. Evo, s nama je bio ne samo bolnički kapelan, nego i zatvorski kapelan, Don Radoslav Zovko, a mi smo ga evo predstavili kao kapelana u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici u Mostaru. Uz sve ovo što ste nam kazali, zahvaljujemo i za ove posljednje napomene, među kojima i za ovu, da se petkom u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici na Bijelom brijegu u Mostaru u 15 sati i 30 minuta slavi Sveta misa. Utorkom je Sveta misa u 14 sati, dakle mogu doći bolesnici koji su pokretni, a nedjeljom u 11 sati. Don Radoslave,
Od srca vam zahvaljujemo što ste bili gost emisije Susret i evo što ste voljni darivati i knjižice koje ste sami napisali. Hvala vam što ste došli da obavimo ovaj razgovor i bez ovoga narod ne bi znao. Dobro, mnogi župnici objavljuju moje telefone u svojim onim listićima, tamo župskima, ali mnogi nemaju niti župski listića, onda narod ja i sada nalazim nakon znači 20 godina ljude koji kad dođu u bolnicu kažu zar ima svećenik, zar ima kapela, zar ima misa, ima sve, samo treba se malo zainteresirati, ima i web stranica pa se mora naći ovi što gunaju internet. Dakle, mnogi se danas služimo internetom, upišite u tražilicu pojam bolnički kapelan Mostar i doći ćete i na stranice gdje ćete možda saznati i ono što ovdje niste saznali, pa i telefonski broj bolničkog kapelana Don Radoslava Zovke, s kojim smo razgovarali u ovoj emisiji i kojemu od srca zahvaljujemo za razgovor i želimo Božji blagoslov u daljnjem radu, da Bog se proslavlja i po njemu i da, zahvaljujući njegovom djelovanju, što više duša privodi dobru, privodi vječnom životu. Hvala vam. Hvala i vama i pozdrav svim slušateljima. A vama, dragi slušatelji, zahvaljujemo što ste bili s nama u još jednoj emisiji Susret. Do nove vas lijepo pozdravljaju tonski realizator Ivo Šego i urednica Višnja Spajić. Laku noć.